Bili smo na još jednoj radionici. U Središnjem državnom uredu za e-Hrvatsku predstavljen je prijedlog koncepta integriranog sustava za autentikaciju i autorizaciju. Središnji ured za e-Hrvatsku prošlog je tjedna zainteresiranoj javnosti predstavio prijedlog koncepta integriranog središnjeg sustava autentikacije i autorizacije. Riječ je o informacijskom sustavu koji će građanima omogućiti posjedovanje vlastitog identiteta i na internetu s ciljem brže i jednostavnije komunikacije s tijelima državne uprave. Na osnovama takvog sustava šaltere će zamijeniti web servisi. I danas smo pozvali predstavnike privatnog i javnog sektora da im pokažemo što smo i o čemu smo razmišljali kada smo pisali ovaj dokument i da vidimo kakve su reakcije, pogotovo zato što se i u privatnom i u javnom sektoru nalaze stručnjaci koji o ovome znaju jako puno i koji nam u konačnici mogu pomoći da ovaj dokument izgleda još bolje i da napravimo u kratkom roku ono što su već neke europske zemlje napravile, kao što su Austrija i Estonija. Dokument je zajedno s Agencijom za podršku informacijskim sustavima i informacijskim tehnologijama APIS IT izradio Fakultet za elektrotehniku i računalstvo. Svima je jasno kako današnje čekanje u redovima na nekakvim šalterima, odnosno traženje brojnih papira da bi dobili nekakvu 14. potvrdu, je vrlo dugotrajan proces. Ono što smo željeli postići sa ovim, omogućiti da pojedino tijelo državne uprave nam što brže za nas, što lakše da nekakvu informaciju, a da opet u isto vrijeme zaštitimo naše osobne podatke. Uspostavom ovog sustava građanima će se omogućiti dobivanje proaktivnih informacija iz državne uprave, kada im je nešto na raspolaganju ili kada mogu ostvariti neko pravo. Putem portala Moja uprava neke od najavljenih funkcionalnosti na raspolaganje dolaze vrlo brzo. To konkretno znači da će građani dobiti mogućnost da se ulogiraju putem portala i da vide određene informacije vezano uz njihove osobne podatke, tko je razmjenjivo njihove osobne podatke, da li neko tijelo državne uprave ima neku poruku za njih, primjerice da li im je obrađena porezna prijava, da li im ističe nekakav osobni dokument. Ono što definitivno možemo reći da nekakvi jednostavni načini pristupa takvim informacijama se mogu relativno brzo uspostaviti, čime se mi nadamo da ćemo određene te osnovne servise do kraja godine moći na jednostavno bezbolan način i relativno jednostavan način pružiti običnom građaninu. Oko predloženog koncepta središnjeg sustava autentikacije i autorizacije organizirana je i radionica u kojoj su se uključili predstavnici privatnog i društvenog sektora svojim komentarima i prijedlozima za proširivanje suradnje. Oni vide mogućnost da nekakve nove usluge koje za sad još možda čak i ne postoje na tržištu korištenjem ovakvih nekakvih novih servisa se pokrenu. Prema tome, ja bih rekao da je to jedan proces koji smo sad započeli, koji će trajati i bit će na obostrano zadovoljstvo.